Bogini Šarlota sa pudingom sastojci potrebno je 100 150 g piškota, oko 100 g sezonskog bobičastog voća, jagode, maline, ribizle, borovnice, Jedan kesica pudinga od čokolade 1, 2 le mleka, 5 kašika šećera, malo mleko, za natapanje piškota, priprema skuvati puding sa pet kašika šećera po uputstvu na kesici. Prekriri samo lepljivom folijom i ostaviti da se ohladi. Čini u zapremine od 3, 4 do 1 le obložiti folijom, pa u zivicu poređati piškote namočene u mleko. Na dno činije sipajte voće. Preko sipajte ohlađen puding. Preko pudinga poređajte opet piškote namočene u mleko. Prekrijte folijom i ostavite u frižajder na nekoliko sati da se puding stegne. Ohlađenu tortu prevrnite na tacnu i po želji pospite mrvicama čokolade ili keksa. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.